Policija istražuje zlostavljanje učenice iz Orašca. Dubrovnik ovih dana potresa vršnjačko nasilje, a uzrok svega je nedavna prometna nesreća sa smrtnim ishodom. U cijelu priču uključila se i policija Dubrovačko-neretvanska, o čemu vam donosimo u temi dana. Ukratko i na početku vijesti. Zato mislim da bi zaista trebalo vrlo rano identificirati rizičnu djecu, rizične obitelji, kako bi se i djeci koja su kasnije počinitelji pomoglo da razviju empatiju, kako bi se obiteljima pomoglo da se ispravno ponašaju prema toj djeci, da ih vide, da ih prihvate. Jer ako dijete nije prihvaćeno u obitelji, ako nije prepoznato kao vrijedno u obitelji, ono će tražiti drugi način da sebe afirmira, a to onda može biti da baš bude neki heroj u razredu zato što se ponaša okrutno ili nekako drugačije na neki neprihvatljivi način prema nekom drugom djetetu. Vršnjačko nasilje sve je više tema koja puni javni prostor, no Dubrovnik je nekako prolazio lišo. Ipak posljednji slučaj ovog tipa ukazuje da situacija nije dobra. Ja naravno ne bih komentirala nikako konkretan slučaj, međutim sve češće su pojave cyberbullinga koji je sve okrutniji. Naime, kod cyberbullinga počinitelj nema direktan fizički kontakt sa žrtvom i ne vidi patnju žrtve i to povećava okrutnost u postupanju. Neka djeca to rade, kako mi kažu, iz afrikancije, pa ne znaju što to čini žrtvi, ali nažalost neka djeca nemaju razvijenu empatiju. I tuđa bol ih ne zaustavi. Empatija, to jest nedostatak, iste je u samom korijenu zlostavljanja, pa i cyberbullinga. Ja nažalost vidim sve više djece koja nemaju razvijenu empatiju u svojoj obitelji, zato što oni nisu dobili empatiju. Jer empatija je postepeni prijelaz brige odraslog o djetetu na brigu djeteta o drugima. Ako to dijete ne dobije u obitelji, onda kad zafrkava, ko što se djeca znaju zafrkavati drugo dijete, pa stane kad vidi da je drugom djetetu teško, ovo dijete neće stati. Jer nema empatiju, ne suosjeća i ne vidi što zapravo čini žrtvi. Rješenje ovog problema nije lako i iziskuje uključenost više subjekata, posebice obitelji. Zato mislim da bi zaista trebalo vrlo rano identificirati rizičnu djecu, rizične obitelji, kako bi se i djeci koja su kasnije počinitelji pomoglo da razviju empatiju, kako bi se obiteljima pomoglo da se ispravno ponašaju prema toj djeci, da ih vide, da ih prihvate. Jer ako dijete nije prihvaćeno u obitelji, ako nije prepoznato kao vrijedno u obitelji, ono će tražiti drugi način da sebe afirmira, a to onda može biti da baš bude neki heroj u razredu zato što se ponaša okrutno ili nekako drugačije na neki neprihvatljivi način prema nekom drugom djetetu. Naravno, ne može se pobjeći od uloge države u ovim procesima. I mislim da je ovo jedan alarm, da je krajnje vrijeme da država, da institucije, da oni koji odlučuju poduzmu sve kako bi se pokrenula jedna velika kampanja, baš da se zaustavi već u predškolskoj dobi. Školska dob je već kasno za preventivne kampanje, nego već u predškolskoj dobi da se zaustavi bullying, da se objasni djeci što zapravo time radimo drugom djetetu i koja ponašanja su ispravna ne samo uživo, nego i u cyber prostoru. A nedavni događaj iziskivali su i angažman djelatnika policije. Tako je, to bi više bio cyber bullying, odnosno vršnjačko nasilje preko mobitela, odnosno modernih tehnologija. Nije bilo fizičkog ozljeđivanja, nego su posljedice psihičke. O detaljima slučaja mi ne možemo govoriti obzirom da je u cijeli slučaj uključena maloljetnica i radi njene zaštite mi o pojedinostima kriminalističkog istraživanja ne možemo govoriti. Međutim, mi nismo dobili službenu prijavu tog događaja, ali nakon saznanja za njega počelo se sa provođenjem mjera iz naše nadležnosti s ciljem utvrđivanja autora poruka i s ciljem utvrđivanja je li u konkretnom slučaju došlo do kažnjivih radnji. Moderno vrijeme za sobom nosi svoju sortu problema koje je zasigurno bolje spriječiti nego liječiti.